Na pregrande kad idemo? Sad. Papir to može, ovo da je plastika ne može. To je s nju se skuplja. '94. godine obilježavamo dan planeta Zemlje, znači ovo je već 29. put. Zagađujemo zemlju, tlo, zrak, hranu, stvaramo otpad koji zemlja više jednostavno ne može probaviti. Zemlja nas ne može probaviti i krajnji je čas od 70. godine prošlog stoljeća, krajnji je čas da se nešto učini. Kao što primjećujete, promjene idu, ali dosta sporo. Pitanje je da li ćemo uspjeti do 2030. godine, za koje znanstvenici smatraju da je prekretnica, uspjeti smanjiti temperaturu, to je skrenuti u taj održivi razvoj o kojem toliko puno pričamo, da se globalna temperatura ne bi provisila više od stupanj i po ili 2 stupnja na globalnom nivou, jer ako dođe do 2 stupnja, procesi postaju nepovratni, to jest nećemo ih više moći kontrolirati. Evo, dobar dan, dobrodošli na, recimo to tako, teritoriji mjesnog odbora Gregovica. Danas smo imali okupljanje izviđača i svih zainteresiranih da obilježimo Dan planete Zemlje, pa jedna od tih današnjih akcija bila i čišćenje prostora pragranda. Bilo nas je 100 i otprilike možete vidjeti koliko toga prikupili onako lagano u šetu.